sklopu te globalne kampanje koja se održava u preko 150 zemalja svijeta, počinje sa datumom Međunarodnim danom borbe protiv nasilja sa ženama, 25. novembrom, a završava 10. decembra Međunarodnim danom ljudskih prava. Mi kao aktivisti našeg udruženja smo izašli tu danas na ulicu da podijelimo naš formativni materijal i da edukativno i preventivno osvijestimo malo građane šta je to zapravo nasilje, kako se boriti protiv njega, kome se obratiti, kako ga spriječiti itd. Što se tiče nasilja, bilo koje vrste nasilja, građani su jako malo upoznati, pogotovo kada im kažemo da postoji psihološko nasilje, kako je to nasilje, mislim, još nisu izašli iz nekih tih krugova i barijera, ali uvijek su nekako tu dobrodošli da sa nama razgovaraju i žele se upoznati, pa nas pitaju informacije kao pa koliko toga ima, da li toga stvarno ima u našem društvu. Ali sve u svemu, mislim, naravno negativno su iznenađeni kada im kažem da postoje sigurne kuće, da se tu nalaze žena i djeca koje su žrtve nasilja i onda hoće da pomognu, naravno.